Lijepi pozdrav svima. Ja sam Silvija Vladić-Vrban, nastavnica sam u Obrtničkoj industrijskoj graditeljskoj školi u Zagrebu i voditeljica sam Medija talenata, udruge koja promiče medijsku pismenost među mladima. Danas ću vam govoriti o pravilima lijepog ponašanja i komuniciranja na internetu. Za početak razmislite. Koliko ste puta vidjeli malo dijete, brata, sestru, kako na mobitelu spretno lista, traži neke sadržaje? Nešto što im je jako zanimljivo. Zapitajte se koliko vremena vaši roditelji provode na internetu, pred laptopom ili s mobitelom u ruci. I na koncu, koliko vremena provedeš ti? Vjerojatno ćemo se složiti kako je očigledno da djeca od najranije dobi, učenici, studenti, vaši roditelji, ali i bake i djedovi, provode sve više i više vremena u virtualnom svijetu, na internetu, komunicirajući, razmjenjujući informacije. Kada razgovarate s nekim sugovornikom, gledate ga u oči. Ako dobro čitate govor tijela, znaćete možda laže li vam sugovornik. Vidjet ćete je li mu neugodno ili je iskreno sretan što vas vidi. Znači, jedna od najvažnijih stvari u komunikaciji s drugom osobom zapravo nije izgovorena riječ. Nije važno, nije relevantno ono što ste rekli, već signali, geste, grimase, poruke koje šalje vaše tijelo. Kada je riječ o komunikaciji preko interneta, taj dio je izgubljen i on nama nedostaje, pa zato stavljamo raznorazne smajliće, palce gore, palce dolje. No i s njima treba pripaziti jer oni nikad ne mogu u potpunosti prikazati stvarno raspoloženje osobe i nemojte pretjerati s količinom. Nadalje, komunikacija preko interneta često omogućuje njezinim korisnicima anonimnost i zaštitu identiteta. Ali vi zapravo nikad niste točno sigurni s kim se dopisujete, tko vama odgovara na vaše poruke. Možda misliš da se dopisuješ s Markom iz razreda, a zapravo njegov mobitel je uzela njegova sestra. Iako ne vidimo osobu, pravila lijepog i pristojnog ponašanja jednako vrijede i u virtualnom kao i u stvarnom svijetu. To znači da se prema svojim sugovornicima moramo odnositi s poštovanjem i pridržavati se pravila lijepog ponašanja. Kod dopisivanja izbjegavajte korištenje velikih tiskanih slova, jer u virtualnoj komunikaciji ona podrazumijevaju da ste ljuti, te da na nekoga podižete glas ili vičete. Ma nemoj ti, meni nisi znala! Nemojte ni psovati i koristiti druge neprimjerene vulgarne izraze, ni u klasičnoj komunikaciji, a ni u virtualnoj. Možda vam se čini da ste cool, face, frajeri, ako tu i tamo opsujete. No, zapravo te psovke popunjavaju vaš rječnik jer vam nedostaje riječi kojima biste se izrazili. Zato treba čitati, pa ćete biti u stanju slagati bogate sadržajne rečenice koje će opisivati onu vašu nutrinu, vašu blagost, dobrotu. Volim čitati knjige. Posebno su opasne riječi i psovke napisane u ljutnji. Znate da nam i u klasičnoj komunikaciji ponekad izleti neka gruba riječ, kasnije nam je žao. U virtualnom svijetu mi pišemo, ostavljamo pisani trag i jako je teško onda to ispraviti. Nemojte vrijeđati, ponižavati, prijetiti ili biti nasilni prema drugim osobama ni u ovoj ni u virtualnoj zajednici. Ne sudjelujte u tuđim prepiskama i svađama, osobito u onima u kojima se ponižava i vrijeđa druge. Ne potičite sami takve rasprave, niti se obračunavajte s osobama koje vam nisu drage preko interneta. Ne dijelite sadržaje u kojima se promovira nasilje.
Ako neka poruka nije namijenjena vama, ne čitajte. Jednostavno nemojte. Sigurno ne biste voljeli da netko čita vaše. Kad smo kod privatnosti, ne objavljujte javno svoje fotografije zbog kojih bih u nekom trenutku mogli požaliti. Što to znači? Dopisuješ se sa simpatijom. To može biti netko koga ti poznaješ, a može biti i potpuno nepoznata osoba. I u nekom trenutku te vaše virtualne komunikacije ona zatraži fotografiju. Kako ćeš procijeniti što možeš poslati? Zapitaj se, kako bi se osjećala da ta fotografija sutra završi na ulaznim vratima tvoje škole, a ponedjeljak je normalni nastavni dan. To će riješiti svaku tvoju nedoumicu. Isto tako, ne objavljujte fotografije ili informacije o drugim osobama na internetu prije nego što dobijete njihovo dopuštenje. Jednostavno postoje osobe koje ne žele da se njihove fotografije dijele javno i vi to morate poštivati. Ne biste ni vi voljeli da neka vaša, nazovimo je, frendica dijeli okolo vašu fotografiju na kojoj ste grozno ispali. Odlično, dobio si prvu osobnu, prvu putovnicu, vozačku dozvolu i želiš se pohvaliti. Ali ne fotografiraj cijeli dokument. Ne dijelite informacije o sebi koje bi vam mogle naštetiti u budućnosti. Nije u redu ni da se predstavljate pod tuđim imenom i prezimenom. Jednostavno imajte mjere. Ne otkrivajte previše informacija o sebi, ali ne morate ni lagati. Prilikom preuzimanja i objave sadržaja s interneta uvijek navedite izvor i na taj način poštujete autorstvo drugih. Sigurno ne biste voljeli da netko uzme nešto vaše, neku vašu fotografiju ili misao i tamo se hvali bez vašeg dopuštenja kako je on to napravio. Znači, kad prenesete tuđi sadržaj, navedite autora. Osoba se neće osjećati loše, a na koncu zašto riskirati tužbe i prozivke? I za kraj, ako ovaj video ne proslijediš barem 10 svojih prijatelja, za 10 dana snaći će te strašna nesreća, dobit ćeš jedinicu iz hrvatskog, najbolja prijateljica, prijatelj će te napustiti i neće više nikad s tobom razgovarati. Umrijet će pas tvoje susjede, ona gospođa desno od tvog balkona. Kako to sve strašno zvuči. Šalim se naravno. Želim vam zapravo reći da ne nasjedate i ne prosljeđujete spamove, lančane poruke, lančana pisma i druge zamorne sadržaje. Budite pametni. Neće se ništa loše dogoditi ako si umjesto proslijedi stisnuo delete. I sad se pitaš pa što možeš podijeliti? Podijeli neki koristan sadržaj. Nešto što će oplemeniti osobu koja je tvoju poruku primila. Podijeli sadržaj, evo na primjer s portala medijskapismenost.hr. Podijeli neku lijepu vijest. Sa mnom nitko
to. Nadam se da ste nešto korisno čuli i naučili. Naš kviz o pravilima lijepog ponašanja i komuniciranja na internetu potraži na Word Wall. Lijepi pozdrav! Bez mobitela